skupa lijepo pozdravljamo. Kao što ste svjedočili, danas na sjednici vlade smo donijeli odluku o proglašenju prestanka epidemije bolesti COVID-19 uzrokovane virusom SARS-CoV-2. Dakle, nakon 25. veljače 2020. godine, kada je prvi slučaj zaraze tim virusom zabilježen u Republici Hrvatskoj, prošlo je ukupno 1172 dana, dakle 3 godine, 6 valova epidemije, ukupno preko 600 milijuna oboljelih u svijetu, 6,8 milijuna preminulih u svijetu. U Hrvatskoj je bilo zaraženo, odnosno oboljelo preko 1.273.000 naših građana, nažalost preminulo preko 18.000. Sve su to podaci koji su sada za nama. Kao što znate, 5. svibnja je Svjetska zdravstvena organizacija putem svog direktora izvijestila javnost o tome da ovu bolest više ne smatra javno-zdravstvenom prijetnjom koja bi izazivala međunarodnu zabrinutost i prekograničnu ugrozu. Stoga je Hrvatski zavod za javno zdravstvo, na čemu mu zahvaljujem, sukladno zakonskoj proceduri, napisao određeni dopis Ministarstvu zdravstva, koje su naše stručne službe također evaluirale i uputile u daljnju vladinu proceduru. Danas, na sjednici vlade, konačno smo donijeli odluku o proglašenju prestanka epidemije ove bolesti. Trebali i dalji nadzor, što ćemo u Republici Hrvatskoj do kraja ove godine, vjerujem, i dalje intenzivno raditi. Sve mjere stožera civilne zaštite se s današnjim danom dokidaju, prestaju važiti, a one sve okolnosti koje se odnose i na testiranje i na postupanje sa oboljelima, sa bliskim kontaktima, na izolaciju, na karantenu, ja mislim da će vam objasniti kolega Capak u nastavku iza mene. Dakle, nakon 3 duge godine došao je i ovaj trenutak gdje možemo na neki način proglasiti prestanak epidemije, ali ne i opustiti se u punoj mjeri. Provlači se teza da su svi liječnici u Republici Hrvatskoj dobili povećanje od 10% zadnjim izmjenama uredbe o koeficijentima. To jednostavno nije tako. Većina od 14.000 liječnika koji rade u javnom zdravstvenom sustavu dobila je povećanje od prosječno 3%. 10% dobili su samo specijalizanti i mladi doktori bez specijalizacije. Zbog toga jer smo detektirali da oni trebaju ostati u Republici Hrvatskoj, da ih moramo stimulirati. Prema tome, činjenica da netko tvrdi da su svi liječnici dobili 10% povećanja koeficijenta jednostavno ne stoji. A prema najnovijim podacima o infodemiji, kada određenu lažnu vijest pakirate u sensacionalistički okvir, onda vam ona 8 puta se više prima nego istinita vijest. Stoga vas ja molim da sad prenesete istinitu vijest da je najveći dio od 14.000 liječnika dobio povećanje od prosječno 3%. Sastanak koji sam sam inaugurirao na mjesečnoj bazi koji vodi moja savjetnica za sestrinska pitanja sa predstavnicima sindikata o brojnim neriješenim pitanjima sestrinstva u Republici Hrvatskoj, tipa nedostatak obrazovnog kadra, pojam primopredaje, dužina njegovog trajanja itd. Prema tome, jučer je bio redovan sastanak koji se odvija na mjesečnoj bazi. Ja svaki put ne mogu na tim sastancima biti, niti je to potrebno. Nije ministar jedini u ministarstvu koji nešto radi. Postoje državni tajnici, stručna tijela koja moraju odgovoriti sve ove odgovore na ova pitanja. Nadalje, dan ranije bio je također sastanak u kontekstu kolektivnog pregovaranja, granskog kolektivnog pregovaranja. I to je pravo mjesto za traženje odgovora na materijalna prava. O svemu treba razgovarati, o svemu hoćemo razgovarati, ali lažne teze plasirati u medijski prostor nije dobro. Stvara dodatne podjele u društvu i to nije dobro.